Grupa Grad slavi 30. rođendan. Iza njih je 6 studijskih i jedan živi album sa više od 70 pjesama. Grupa Grad je osnovana, znači, 85. Međutim, mi smo koncertno počeli djelovati 86. u siječnju, tako da je nama 86. kao 30 godina koncertnog djelovanja. Publika će grupu Grad moći vidjeti na rođendanskom koncertu Radio Rijeke već u petak na Korzu, a potom slijede pripreme za njihov veliki slavljenički koncert povodom 30. rođendana. Koji će biti također ove godine negdje, vjerojatno u 11. mjesecu. Ne? Sad lokaciju još gledamo gdje će biti, ali i čitav niz malih naravno okolo, vjerojatno po regiji šire. Ne? Grupa se nakon pauze ponovno okupila prije 4 mjeseca, od tada vrijedno vježbaju. Izvukli smo sve te nekakve naše iz naftalina, iz daljeg i težeg i bližeg naftalina stvari. To je sa 6 albuma i jednim live-om na kojem ima i bonus pjesama. I plus ima masu pjesama koje nikad nisu ni izdane. Čak kuriozitet da smo imali jedan period gdje smo radili stvari i na engleskom jeziku. Par stvari, ali je nekakvih 70-ak sve skupa napravljeno. Što nije nimalo jednostavno za složiti u jednu kompilaciju. Članovi grupe Grad stoga pozivaju svoje fanove u pomoć. Oni mogu na njihovoj Facebook stranici predlagati pjesme koje žele slušati na koncertima.